Prijateljska utakmica treninski posjeće 3:1. S nama je trener Krunoslav Rendulić. Gospodine Rendulić, kako ste zadovoljni s onim što su danas prikazali vaši nogometaši? Pa dobro, moram biti iskren i priznati da sam djelomično zadovoljan. Uvodnih 20 minuta smo bili izuzetno dominantni, imali sve pod kontrolom. I poslije primljenog gola smo upali u neku crnu rupu 10 minuta. Imali smo problema sa loptama iz zadnje linije. Tu smo bili loši, kasnije smo opet uspostavili kontrolu i zabili još mnogo. Je li Zrinski spreman za tjedan dana je utakmica s ekipom u Rartu, a u Armeniji? Pa je, fizički smo spremni, to je evidentno. Naravno da isto tako je evidentno da je, nismo još potpuno igrani, što je i logično s obzirom da smo promijenili puno igrača. Ali dobro, ide sve svojim tijekom i nadamo se da će protokom vremena biti sve bolje. Na stadionu velika potpora navijača, izgleda da su se navijači Zrinskog poželjeli nogometa iz Zrinskog. Pa evo, izgleda da da. Došli su dosta velikom broju podržati momčad, tako treba biti i u budućnosti. Očekujemo isto tako potporu veliku prvu domaću utakmicu. Kako je stanje sa igračkim kadrom? Znamo da nema Ivana Jukića, nema Slobodana Jakovljevića. Kako je stanje sa ostalim igračima? No, oni su još u procesu rehabilitacije. Jukić vjerojatno neće biti još 10 dana. Slobo isto tako. Oni su u tretmanu kod liječnika. Sve to ide sporo, mi bi htjeli da to ide puno brže, ali jednostavno ozljeda zahtjeva vrijeme. Nažalost, nećemo ih imati za prvu utakmicu sigurno, moguće i za drugu, ali šta je tu, igrači koji su zdravi i koji su na dispoziciji, daju sve od sebe, imaju kvalitetu i na njima je da dostupne zamjene kojih nema. Izraelac Avramov jedno vrijeme bio s ekipom, također i vratar Novaković, oni više nisu tu sa Zrinskim. Da, oba dvojica imaju zasigurno kvalitetu. Procijenili smo da Vramovu je bolje da ide negdje igrati nego da ovdje kod nas sjedi na klupi. Isto tako i vratar. Kako je stanje, inače, hoće li biti nekih promjena kada je pitanje igrački kadar s obzirom na ove probleme koje smo imali s ozljedama? Pa sigurno da će biti. Jasno je da nam treba stoper s obzirom da smo ostali samo na Seniću i na Hrvoju. To je puno premalo za ovo sve što nas čeka, tu sigurno tražimo adekvatno rješenje, naći ćemo ga vrlo brzo. Tako da recimo to je neka prioritetna pozicija i vidjet ćemo sad za pozicije prema naprijed krila da li ćemo uspjeti još dovesti rezultat.